uvaženi gledaoci dobro došli kod Klagemauer TV, to jest kod zida optužbe naša tema danas zračenje mobitelja djeluje kao alkohol opreznost kod upotrebe mobitelja kad ste sami u autu u toku policijskih kontrola se ustanovilo da je brzina reakcije vozača nakon telefoniranja mobitelom ista kao da ima nula Ciheljih 8 promila v krvi. Zakaj se kod zračenja mobilja ne postupa isto tako strogo kot kod zloparabanja alkohola, kjer nam že kod 0,8 promila preti, da nam oduzmu vozni list? Alkohola ni povsvuda, mikrovalno zračenje je več. S tem se opraštam od vas. Vidimo se. Srdačni pozdrav.